Još jednom svima vam hvala što ste danas ovdje. Dozvolite meni prvo par rečenica uvoda gdje bi se osvrnuo na dosadašnju gospodarsku situaciju, gdje se treba prisjetiti da u zadnjih 10 do 15 godina zapravo Hrvatska u ekonomskom smislu, u razvojnom ekonomskom smislu, stagnirala. Dakle, prvo smo imali u vrijeme vlada HDZ-a i SDP-a najdužu mirnodopsku recesiju u povijesti, a sada, dakle, u prvom Plenkovićevom mandatu, ako ćemo se prisjetiti, zapravo je ta vlada završila sa najvećom recesijom u Europskoj uniji, a nakon toga su došla silna EU sredstva koja su potaknula neki gospodarski rast. Ali evo i sada kad bi tih 4 do 5% BDP-a EU novca koji dolaze maknuli, zapravo bi imali istu situaciju kao i negdje tamo 2012. 2013. Dakle, u suštini nikakvog pomaka nije bilo, a pomaka nije bilo zato što u javnom sektoru nije ništa promijenilo, barem ne na bolje. Dakle, imate situaciju da je stanovnika nikad manje, da je zaposlenih u javnom sektoru nikad više, da je korupcija na jako visokim razinama i jednostavno na taj način se dalje ne može. Mi ovdje imamo gradonačelnike uspješnih gradova koji su pokazali da se drugačije može, pa kao što je Damir rekao da se treba transparentno prikazivati poslovanje, evo Sveta Nedjelja, Samobor i drugi gradovi to čine već po 4-5 godina, dakle to nije ništa novo što se treba uvesti, rješenja već postoje, samo ih treba primijeniti. Također, ako pogledamo Hrvatsku u odnosu na neke usporedive zemlje, Slovačka, Rumunjska, Cipar, Malta, Latvija, Litva i slično, imamo potrošnju države nekih 3 do 6% BDP-a veću, a zapravo ne vidimo da imamo višu razinu razvijenosti, kvalitetnije usluge i slično. Dakle, tu postoji stvarno jedan veliki dio i u smislu kako država troši svoj novac, prvenstveno kao što je gospodin Vanđelić rekao, u smislu eliminacije korupcije, dakle gdje se velike uštede mogu napraviti kako bi se financiralo sve ono što je dakle potrebno ovoj državi. Prvo je da bi jeftinije režije javni prijevoz pomogle u toj kategoriji. Ako bi gledali dugoročnije, dakle za buduće umirovljenike, pa za nas koji ovdje sjedimo, dakle tu bi išli u smjeru jačanja drugog mirovinskog stupa kako bi dakle taj mirovinski sustav bio održiviji i u budućnosti garantirao sigurnije i veće mirovine. Dakle, ono što nam je također bitno je dakle oni koji u dobroj mjeri pune taj proračun koji potiče ekonomski rast, a to su poduzetnici, dakle za njih smatramo da je potrebno napraviti jedno veliko smanjenje parafiskalnih nameta, ograničenje primjerice broja dana bolovanja o trošku poslodavca na maksimalno 20, već spomenuto porezno rasterećenje plaća, ukidanje poreza na reinvestiranu dobit kako bi se potaknule investicije, ukidanje zabrane rada nedjeljom za adekvatno financijsko, dakle veće plaćanje zaposlenika koji rade na taj dan, ali također primjerice porezna uprava, inspektorati državni i slično trebaju biti prijatelj građanima i poduzetnicima, a ne oni koji ih samo kažnjavaju. Trebamo i reformirati javni sektor. Dakle, javni sektor trenutno je velik i skup, dakle sigurno u smislu onog administrativnog dijela javnog sektora trebamo napraviti nekakvu racionalizaciju, a podloga za to mora biti uvođenje mjerenja rada, prvenstveno rezultata rada u javni sektor i ocjenjivanje dakle, kvalitete usluge javnog sektora od strane građana. Dakle, to mora biti podloga i za nagrađivanje zaposlenika u javnom sektoru, i za njihovo napredovanje, ali isto tako i za one koji ne odrađuju ono za što su plaćeni dobro, za sankcioniranje. Je u Hrvatskoj nužno da krenemo u smjeru izgradnje energana na otpad, dakle prvenstveno u Zagrebu. Vidimo da velik dio zemlje ima problema sa gospodarenjem otpadom. Dakle, to je jedan od cijele slagalice rješenja koje smo u ovom programu ponudili kako bi zapravo otpad ne bi više bio problem, nego bi bio resurs gdje bi se prvo izdvojilo ono što se može reciklirati, a što ne bi služilo kao energent umjesto trenutnih fosilnih goriva, dakle da koristimo otpad za energiju, električnu energiju i za grijanje.